Bok, ja sam Ivana i danas ćemo škrinuti vrata u svijet Croatia osiguranja. Pa krenimo! Raditi u Croatia osiguranju ne znači samo imati dobar posao. Ovdje možeš razvijati karijeru. Moj primjer to najbolje pokazuje. Dio sam dinamičnog CEO tima već punih 11 godina. Ne mogu zamisliti bolje mjesto za razvijanje kompetencija i novih znanja, a sve to u okruženju koje je izrazito pozitivno i poticajno. I to je za mene Croatia, od studentskih dana do trenutne pozicije poslovnog analitičara. Ukratko pratim sve od ideje do finalnog rješenja. Dio sam super IT tima koji svakog dana pomiče granice i stvara trendove u svijetu osiguranja. Kao majci dvoje djece važna mi je fleksibilnost, a upravo to je jedno od obilježja rada u Croatii. Radimo u naprednom IT okruženju koji iz temelja mijenja industriju osiguranja. Svaki dan je drugačiji, pun novih izazova i prilike za razvojem. Svaki projekt nosi svoju draž i izazove, a zadovoljstvo rezultata uspješnih projekata posebno se pamti. Izdvojila bi lako prvo 100% hrvatsko digitalno osiguranje koje je promijenilo industriju osiguranja i postavilo nove trendove. Ako želite posao u budućnosti, biti u kompaniji koja je tržišni digitalni lider, biti dio tima koji pomiče granice i brine o čovjeku, onda je ovo mjesto za vas. Jer vjerujte mi, dobro je biti u Croatii.